Pozdrav! Danas pričamo o tome kako dobiti i zadržati klijenta. Ja sam Borna Rišković i trener sam vještina pregovaranja. Ukoliko ti se događa da pošalješ ponudu, ali ti klijent ne odgovara, ili klijent pokaže interes, ali poslije toga muk, ili klijent forsira samo da mu kažeš cijenu, na primjer, dobro, reci ti meni koliko će to mene sve koštati. Ili osoba koja ti je poslala upit samo skuplja ponude, ili dobivaš odgovore poput odabrali smo jeftiniju opciju, onda je ovaj video za tebe. I u ovom videu ću nabrojati 3 stvari koje pomažu meni da u 90% slučajeva kad dobijem upit i zatvorim prodaju. Dakle, neke od ovih stvari možda nećeš uspjeti primijeniti s obzirom iz koje branše dolaziš i koju vrstu poslovanja. Stoga uzmi ono što ti odgovara i prilagodi svojim poslovanju. Pa počnemo. Prvo, više volimo kupovati zbog osobe nego od osobe. Šta ovo znači? Dakle, u trenutku kada dobiješ upit, nastoji što bolje upoznati klijenta i njegove potrebe. Dakle, ovdje naravno ne govorim da skačeš na svaki upit, evo se upoznat, bla. Ovdje procijeniš biti koliko je tebi ta potencijalna suradnja bitna i je li ti se isplati ulaziti u to. Ali ako se odlučiš da što bolji odnos uspostaviš, jer veća je vjerojatnost da ćete surađivati. Lakše nam je surađivati s nekim koga znamo, s kim smo dobri, nego netko ko nam je samo tamo neka osoba u nekoj firmi. Mi ljudi mrzimo imati osjećaj da smo potratili vrijeme na nešto. I nastavit ćemo naći način da potrošeno vrijeme da to vrijeme koje smo uložili si opravdamo. Ono što ovime želim reći je da što više vremena taj potencijalni klijent potroši, pod navodnicima potroši na tebe, veća je vjerojatnost da će i surađivati s tobom. Zašto? Jer si želi opravdati da je uložio. I vrlo vjerojatno će ovo misli biti pa dobro, sad, ne mi se sad ići drugim kad sam njemu sve već objasnio, mislila da sad to sve ispočetka, ne mi se to sve objašnjavati, tako dalje. On me već i onako zna i ako me dobro zna, pa ću onda radije s njime i tako dalje. Jer želi si opravdati vrijeme koje je uložio ili uložila. Također, nećeš biti samo još jedna osoba u nizu od koje je tražila ponudu, nego osoba s imenom i prezimenom. Tebe će znati poznanik, ne samo nekog kome je poslao. Ono što pregovarači u antiterorističkim jedinicama rade je kada pričaju s otmičarem, predstave se. Zašto to rade? Jer u trenutku kada kažu svoje ime nisu više samo neki tamo lik iz policije. Nije samo tamo još jedna osoba u nizu, nego su stvarna ličnost. Razlog tome zašto to rade je što se mi ljudi volimo mentalno distancirati od osobe koje želimo odbiti ili koju želimo lagati. S druge strane nam to postaje puno teže kad nam je ta osoba poznata, kad znamo ime i prezime ili kad nam je poznanik ili kad smo jako dobri s njom, nam je puno teže tu osobu odbiti. I upravo to je svrha upoznavanja i ulaganja vremena s tom osobom. Dakle, da se vratimo na potencijalne klijente, ta osoba će jako teško to odbiti jer ne odbija nekog tamo, nego odbija Ivana, Marka, Luku, nego odbija Bornu, ako me odbija. I to je puno teže kada smo uspostavili odnos, kada smo se upoznali, nego kada sam ja tamo samo neki lik u nizu od kojeg je samo tražila ponudu. Što nas dovodi do drugog. Daj ljudima opcije. Opcije ti omogućuju da eliminiraš one jeftinije ponude i da svoju cijenu učiniš prihvatljivijom. Daću ti osobni primjer. U pregovorima, u razgovorima sa jednom kompanijom, odgovorna osoba mi je rekla da skupljaju ponude. Znajući to, ponudio sam im 3 opcije. Najjeftiniju, srednju i najskuplju. Poanta najjeftinije opcije je da bude što jeftinija moguća, ali da mi je isplativa i da ne uleti neka poanta, zapravo je to bila da ne uleti neka druga kompanija sa jeftinijom ponudom. Dakle, jeftinija ponuda je, ajmo reći, mamac i služila je kao ulaznica u tvrtku. Nakon što su me odabrali, ja sam ih naravno nadogradio i upsello na najskuplju opciju. Pa kako? Tako što sam im ukazao da uz relativno malo razliku, pa još ovo. Jer opet naglašavam, kada želimo
da dođemo od 0 do 10, ne idemo od 0 do 10, već idemo 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tako dalje, do 10. Tako da osoba kad se okrene, vidi ajme koliki sam korak napravila. Tome služe i rate, na primjer, da pomalo se otplaća, jer je puno lakše ljudima manje svote novce dati nego veću. I tako sam dobio ono što sam u biti i htio. Koja je poanta? Da sam postigao cijenu koju sam htio, ali sam eliminirao moguće jeftinije ponuđače. Također, koliko imaš mogućnost opcija, nastoji ih koristiti. Dakle, ukoliko ponudiš samo jednu opciju, ono što ti još želim napomenuti je da kada imaš samo jednu opciju, onda puštaš osobi da sama procjeni je li nešto jeftino ili skupo. Daću ti primjer. Ukoliko ti kažem da nešto vrijedi 2000 eura, puštam tebi na procjenu. Ukoliko ti kažem da imaš dvije opcije, jedna opcija A vrijedi 5000 eura, opcija B vrijedi 2000 eura, i druga opcija ti se onda čini ekonomičnija, jeftinija, naspram prve. A uz to poveća vjerojatnost da ćeš ju odabrati, umjesto da ti samo prezentiram jednu. Evo, to košta toliko i toliko. Dakle, opet postavljam okvir koji meni odgovara. Tome još služe opcije. Što nas dovodi do zadnjeg, ali ne i najmanje bitnog, a to je adresiraj konkurenciju. To što ti ne pričaš o konkurenciji, to ne znači da ona ne postoji. Ukoliko ti se događaju situacije da potencijalno, ukoliko si viđala situacije da potencijalni klijent ode kod jeftinije konkurencije, ali na kraju ne bude zadovoljan korisničkom podrškom ili garancijom ili kvalitetom, što god od toga, moraš to adresirati. Ali to onda nećemo raditi na onaj način da mi imamo bolju, mi smo bolji, ja ću vam dulju garanciju, veću kvalitetu, da, bla, bla, bla. Nego ćemo to prezentirati kroz brigu za klijenta. Na primjer, pretpostavljam da skupljate ponude kako bi razmotrili koja bi tvrtka bila najbolja i najekonomičniji izbor za vas. Prije nego se odlučite za bilo koju od ponuda, bilo bi dobro da provjerite kakvu korisničku podršku imaju, kakvu garanciju nude i kakva im je konačna kvaliteta proizvoda. Ovo vam govorim iz razloga što se događalo da su ljudi odabirali ponude gledajući samo cijenu, pa bi ih zbog ovih ranije rečenih stvari konačni rezultat izašao duplo skuplje nego što im je pisalo, jer su morali prepravljati itd. Dakle, na ovaj način pokazuješ stvarnu brigu da klijent bude zadovoljan. Pri tome svoju kompetentnost, bez obzira koga on odabrao, i daješ mu stvarne situacije koje su se događale i postavljaš sebe u poziciju u kojoj jasno daješ do znanja zašto tvoja usluga ili proizvod toliko koštaju. Ali opet na suptilan način to radiš, a ne praveći se važan. Napominjem, ovo ne možemo, sve ove opcije možda nećeš, možda ćeš moći koristiti, iskoristi ono što tebi najviše služi. Nadam se da će ti ovaj video pomoći u dobivanju novih klijenata. Također, piši mi u komentare koji su tvoji načini za privlačenje i dobivanje klijenata. Igraj se. Pozdrav!